po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima. Kad svojicima medijima spominjat će se razni uspjesi ili neuspjesi. Trebala nam je jedna svijetla točka s kojom bi se ova godina zaokružila. Oproštaja bude naš uvod. Dostoji se otrti naše suze, molimo te. Ti koji si mrtve budio na život, dostoji se bratu našem darovati život vječni, molimo te. Ti koji si raskajanom razbojniku raj obećao, dostoji se uvesti u raj ovog našeg brata, molimo te. Da se dostojiš nas same koji tugujemo za svojim bratom, I'm